ništa, ja mogu biti nezadovoljan rezultatom, normalno neću da kažem, mogu biti zadovoljan, bilo reći zadovoljan je izgubija. Tako da ću reći da sam nezadovoljan rezultatom, jer svi mi smo sportaši, želimo pobijediti. Međutim, sa svime ostalom sam prezadovoljan. Znači, došli smo ovdje sa jednom super mladom momčadi, dva igrača od 95. godište, tri igrača 94. Jedan Mio Caktaš koji je već veteran, on je 92. godište. Znači, jedna mladost, ali u doslovnom smislu mladost. Znači, okrećemo se znači, jednoj drugoj našoj stvarnosti, ali se pokazalo evo i da sa takvom mladošću, s takvim kadrom, možemo biti dobri. Mislim da je Dinamo danas imao izglednije možda prilike za gol, ali mislim da smo mi itekako pokazali danas dosta dobrih stvari u svim segmentima, kako i bez igra bez lopte, odnosno faza obrane, ali tako i u posjedu lopte, gdje mislim da su napravljeni ogromni pomaci naprijed u odnosu na našu prošlu sezonu. Ma nije neiskustvo, to je uvijek minus. Radit ćemo na svemu, radit ćemo na poboljšanju igre u oba pravca, radit ćemo na fizičkoj spremni, na još na taktičkoj i tehničkom napretku svih igrača. Radit ćemo da budemo šta bolji iz utakmice u utakmicu.